Prošlo je više od 12 godina kada je zadnji put Hrvatska futsal reprezentacija boravila u Osijeku i bilo je to u ogledu s Češkom. Susret s Libijom u utorak u Gradskom vrtu bit će prvi test Hrvatske na početku priprema za Euro 2012. koje će se održati kod nas. Libija je trenutačno 17. zemlja na FIFA-inoj listi, tek mjesto ispod Hrvatske, pobjednik afričkog prvenstva i prvak arapskih zemalja. Sama Libija možda i nije u ovom trenutku savršena za ovaj dio, jer je dosta jaka reprezentacija, a naš izbornik gospodin Mate Stanković koristi još uvijek ovaj dio pripremnog razdoblja, još koliko znam prema planu još sljedećih mjesec do dva, da znači isfiltrira određene igrače, da isproba razne taktike i tako dalje. Što se tiče same Libije, to neće biti slučaj, ovdje se ide na pobjedu. Gledatelji će u dvorani Gradski vrt sasvim sigurno moći uživati u vrhunskom malom nogometu, pa se očekuje ispunjena dvorana, jer je publika u gradu na Dravi već navikla na odlične susrete malog nogometa te pokazala veliko zanimanje za tim sportom. Stoga je šteta što se europsko prvenstvo neće igrati u Osijeku, već samo u Zagrebu i Splitu. Nažalost, to je bilo neminovno iz jednog jasnog razloga, a to je da na europskom prvenstvu sudjeluje samo 8 reprezentacija, dvije grupe su, svaka je po 4. I ta svaka grupa, znači jedna grupa od 4 u Zagrebu, jedna grupa od 4 u Splitu. Imali smo, naravno, ja pritužbe primam iz Zadra, iz Rijeke, naravno iz Osijeka dosta često, ali jednostavno nismo mogućnosti, možemo, vjerujem, biti zadovoljni i ponosni da smo uopće uspjeli europsko prvenstvo i dovesti u Hrvatsku. A za osječko malo nogometno središte uspjeh je organizirati jedan jaki međunarodni susret kao što je Hrvatska Libija, a cijena ulaznice za taj događaj koji se igra u utorak od 19 sati je 20 kuna. Neće biti pretprodaje ulaznica, nego će se one moći kupiti na blagajni dvorane Gradski vrt. Hrvatska i Libija tri dana kasnije snage će odmjeriti i u Vinkovcima te Slavonskom Brodu, gdje će se odigrati i susret Hrvatska-Rumunjska.